Pozdrav svima! Dobrodošli u novi video na videologu Ripolitiko u kojemu komentiram najnovija postizborna događanja. Od zadnjeg videa kojeg sam snimio prije tjedan dana zapravo se ništa previše neočekivano nije dogodilo, jer pregovori o formiranju vlade još traju, a dijelovi slagalice se zatvaraju u očekivanom tonu. Izdvojio bih svakako da je u međuvremenu postalo jasno da od SDP-ovog suludog plana o formiranju većine za konstituiranje Sabora neće biti ništa. Naime, izabrana zastupnica Hrvatskih suverenista Vesna Vučemilović, inače sestra Miroslava Škore, kategorički je odbila podržati bilo kakvu vlast u kojoj sudjeluju SDP i Možemo, što znači da računica do 76 ruku nije više ostvariva za SDP. U kuloarima se priča da je to učinila jer je već dogovorila podršku u HDZ-u, dok je predsjednik Hrvatskih suverenista Pavliček rekao da će ju isključiti iz stranke ukoliko podrži HDZ. Stoga, SDP se okrenuo onome što je do jučer bilo nezamislivo, te je ispružio ruku Domovinskom pokretu, stranci koja se praktički dijametralno razlikuje od SDP-a i s kojom ne dijele skoro nikakve vrijednosti. Ironično za njih, to rade baš na obljetnicu smrti Ivice Račana, čovjeka poznatog između ostalog po krilatici "Možemo izgubiti izbore, ali ne i obraz". Evidentno, Peđa Grbin je spreman učiniti sve što bi ga eventualno moglo dovesti na vlast, pa i na neki način jeftino prodati obraz svoje stranke, jer je svjestan da sve drugo znači kraj njegove političke karijere. S druge strane, zastupnici nacionalnih manjina decidirano su rekli da svih 8 zastupnika podržava Gordana Jandrokovića za predsjednika Hrvatskog sabora, što znači da su se efektivno svrstali uz HDZ. To znači da HDZ u ovom trenutku može računati na 69 ruku, a možda i 70 ukoliko ih Vesna Vučemilović stvarno podrži. To znači da im ne trebaju nužno ni sve ruke Domovinskog pokreta, nego samo dio. No pregovori se i dalje nastavljaju sa Domovinskim pokretom kao cjelinom, barem za sada. Ivan Anušić je danas izjavio da će se pregovori nastaviti večeras, te očekuje da će se vlada brzo sastaviti. Iako u trenutku snimanja ovog videa nemam rezultate tih razgovora, mogu reći da vjerujem da je Domovinski pokret sigurno bliži soluciji s HDZ-om, međutim očito će se neki kompromis u pogledu SDSS-ove participacije u vlasti morati naći, jer čini se da Domovinski pokret ipak o svojem obrazu i percepciji vlastitih birača vodi više računa nego SDP o njihovom obrazu i percepciji njihovih birača. Što se bračnog para Raspudić tiče, to nisam komentirao jer sam uvjeren da se tu ponajviše radi o sukobu taština, ali da taj sukob taština apsolutno nikako ne utječe na raspored glasova u Saboru, pa stoga to ne vidim kao relevantnu temu. Toliko za danas, ali i za ovaj tjedan, s obzirom da sam idućih 6 dana odsutan. Ukoliko međuvremenu dobijemo vladu, očekujte komentar na to tek idući tjedan od ponedjeljka nadalje. Ako vam se sviđa ovaj sadržaj, zapratite Ripolitiku na društvenim mrežama, poveznice su kao i uvijek u opisu ovog videa. Do idućeg puta, do slušanja.